Pozdrav plavi navijači. Napokon je stigao trenutak koji smo svi čekali. Dinamo Zagreb izlazi na teren kako bi se suočio s Monakom, a Bjelica je odlučio riskirati sve. Nakon onog košmara u Münchenu, gdje smo primili 9 golova od Bayerna, očekivalo se da će Bjelica postaviti defanzivniju taktiku. Ali ne, naš trener je iznenadio sve i ide na Francuze s taktikom koja bi mogla zateći sve nespremne. Sada, pazite ovo, znamo da je Monako favorit. Imaju nevjerojatno skup sastav i nalaze se u odličnoj formi, ali Bjelica ne želi igrati povučeno. Čak i s važnim izostancima u obrani kao što su Meje i moguće odsustvo Theofileja, on će poslati momčad u napad. Nema čuvanja rezultata. On želi iskoristiti pritisak navijača na Maksimiru, a čak i s tim izostancima, fokus je na pobjedi. I tu se postavlja pitanje, koga će Bjelica staviti u sastav? Svi su znatiželjni kako će postaviti ekipu. Hoće li ponoviti improviziranu obrambenu dvojku Bernauera i Torrentea, koja je igrala protiv Lokomotiva, ili će pokušati nešto još hrabrije? A u napadu hoćemo li opet vidjeti Hoxhu i Cordobu na krilima? Čini se da ih je Bjelica pripremio posebno za ovaj susret, jer njihova brzina može biti ključ za probijanje obrane Monaca u kontranapadu. A naš kapetan, Arjan Ademi, hoće li početi od prve minute? Protiv Lokomotive bio je prava zvijer na terenu. Dominirao je sredinom terena i još je postigao gol. Ali tu i Petar Sučić, mlada nada hrvatske reprezentacije koji se potpuno oporavio od bolesti i dolazi s puno energije. Dakle, ostaje tajna, Ademi ili Sučić. Iskustvo ili mladost. U svakom slučaju Bjelicina odluka u ovom segmentu bit će ključna za ritam utakmice. I što vi mislite, ekipa, o ovoj Bjelicinoj hrabrosti? Hoćemo li iznenaditi Monaco s ovom riskantnom taktikom? Ostavite svoje mišljenje u komentarima i pretplatite se na kanal jer ću vam donijeti sve iz prve ruke. I naravno uključite zvono jer stižu velike novosti. Vidimo se u sljedećem videu.